Osjećate li da vam balunzi i nesanica otežavaju svakodnevnicu ili iscrpljenost i umor koji se ne popravlja čak ni nakon odmora? Što ako vam kažem da ti simptomi nisu samo posljedica hormona, već signali vašeg tijela, poziv da vratite unutrašnji mir i energiju? U ovom videu donosim praktične savjete koji će vam pomoći da se riješite umora, poboljšate san i vratite energiju. Saznaćete kako razumijevanje tih signala može smiriti vaše tijelo, poboljšati san i donijeti osjećaj lakoće u svakodnevnom životu. Moje ime je Ljilja i želim vam dobrodošlicu na svoj YouTube kanal na kojem govorim o stvarima o kojima se ne govori. Klikni na dugme pretplati se, ne košta ništa, a meni puno znači. I klikni na zvonce da dobiješ obavijest kad sljedeći video bude na kanalu. Naš organizam je nevjerojatan sustav. Kad je sve u balansu, sve funkcionira savršeno. Imamo energiju, smirene smo, spavamo dobro. Međutim, kad nastupi nered iznutra, tijelo počinje slati signale i to kroz fizičke simptome. Dok smo pod zaštitom hormona, kojima je cilj produžavanje i podizanje vrste, da tako kažem, mi smo fokusirani na to. Zaokupljeni smo drugim stvarima i nemamo vremena voditi računa o našem unutarnjem stanju niti baviti se njime. Međutim, kad te kočnice popuste, onda nastaje kaos i sve što ne valja ispliva na površinu. Znate ono kao zimi kad krenu minusi i sve što ne valja na autu odjedanput postane jako vidljivo i mora se popravljati jer auto ne radi. Valunzi, nesanica, glavobolja i iscrpljenost, sve su to znaci koji nam govore zastani. Pogledaj što se dešava unutra. I često ove probleme vidimo kao neprijatelja, ali zapravo tijelo radi za nas. Pokušava nam reći da postoji nešto što treba promijeniti. Možda način na koji se nosimo sa stresom, kako tretiramo sebe ili čak neke neizgovorene emocije koje nosimo. Zamislite ovako, kad ste pod stresom, vaše tijelo aktivira hormone poput kortizola. Mislim da smo svi čuli za famozni kortizol. Ovo je naš instinkt za preživljavanje, ali ako traje predugo, tijelo se iscrpljuje. Rezultat su valunzi, nemiran san i taj osjećaj da ste uvijek umorni. Kad potiskujemo tugu, ljutnju ili frustraciju, energija tih emocija ostaje zarobljena u nama. Naše tijelo to osjeti kroz glavobolje, bolove mišićima ili čak u nekim slučajevima i probavne probleme. Kad previše brinemo, naš um stalno radi. Znate ono poput sata kad uključite neki jaki potrošač struje pa onako vrti ko lud. Tako naš um vrti kad se brinemo previše. To onda iscrpljuje i fizičko tijelo i često vodi do nesanice. Svi ovi simptomi nisu samo slučajni. Oni su znak da trebamo zastati i zapitati se što osjećam, što me tišti, gdje mi treba mir. Hajde sad da napravimo kratku vježbu kako bismo počeli slušati svoje tijelo. Ako ste u mogućnosti sjedite udobno i zatvorite oči. Ako vozite ili šetate, možete ovo slušati sada pa vježbu uraditi kasnije. Udahni duboko kroz nos, zadrži na trenutak dah i polako izdahni kroz usta. I ponovi ovo 3 puta. Ovu vježbu bilo bi dobro raditi čak i kad niste pod stresom, iz razloga što stječete rutinu, stječete naviku i tako kad ste pod stresom onda niti ne morate razmišljati, nego vam to automatski
automatski to uradite. Kao, na primjer, nogometaš kad igra nogomet, on toliko trenira da im to njemu rutina. Znači, on kad dobije loptu u utakmici, on ne razmišlja hoće li sad udariti ovako ili će udariti onako, on jednostavno udara loptu jer ima tu naviku, ima tu rutinu. Tako i ovo. Važno je trenirati što češće, čak i kad niste pod stresom. Ok, sad skrenite pažnju na svoje tijelo. Kako se osjećaš danas? Je li negdje prisutan pritisak, napetost ili bol? Sad se zapitaj, što mi tijelo želi reći? Možda je to umor, možda osjećaj da trebate stati i uzeti pauzu. I na kraju recite sebi, draga moja, ruka, noga, glava, što god da te boli ili gdje god da osjećaš pritisak, čujem te. Hvala ti što mi pokazuješ što trebam promijeniti. Hvala ti na svemu onome što si do sad uradila za mene. Možda me sad boliš. To je samo zato jer si se umorila. Jer si toliko dobroga napravila za mene, a ja nisam pazila na tebe. Hvala ti na svemu tome, odsad ću bolje paziti na tebe. Ova jednostavna praksa svjesnog slušanja tijela može ti pomoći da prepoznaš svoje emocije prije nego što se pretvore u simptome. Dakle, zato je važno raditi ovu vježbu čak i kad niste pod stresom i kad vas ništa ne boli, jer kad svjesno razmišljaš o svom tijelu, onda uvijek nađeš ono gdje to nešto malo škripi, poput recimo istrošenog akumulatora koji na zimskim hladnoćama više ne radi i auto neće da upali. Dakle, što možemo učiniti svakoga dana kako bismo smirile um i tijelo? Znači, pauza za disanje, 3 duboka udaha i izdaha u bilo kojem trenutku kad osjetite stres. To je svojevrstan mali reset za vaš cjelokupni sustav. Vođenje dnevnika emocija. Zapišite kako se osjećate bez osuđivanja i bez razmišljanja. Znači, ponekad je jednostavno dovoljno priznati sebi, danas sam tužna, danas sam umorna, ništa mi se ne da i jednostavno to tako zapišeš bez da razmišljaš zašto, kako. Samo izbaciš ono kako se osjećaš toga trenutka. Pronaći danu 5 minuta mira. Joj, kako je ti 5 minuta vrlo, vrlo bitno za naš organizam u ovom ludom, užurbanom vremenu kad ne znamo jesmo li pošli ili došli. Najbolje ujutru ili navečer uz šoljicu čaja, kafe, čega već, vina, čašu vina, što god da vam odgovara. Jednostavno sjedite u tišini i ništa ne radite i ni o čemu ne razmišljate. Samo sjedite i onako što se kaže mozak na pašu. Ove male pauze vašem tijelu i umu daju priliku da se smiri. I zapamtite, niste sebične ako brinete o sebi. To je vaša snaga. Dakle, da zaključimo. Drage moje, simptomi koje osjećate nisu samo slučajni. Vaše tijelo vam govori da je vrijeme da zastanete, poslušate ga i napravite male promjene koje donose unutrašnji mir. A iz unutrašnjeg mira i vanjski simptomi će polako se smirivati. Za kraj želim vas ohrabriti da probate današnje vježbe i podijelite svoje iskustvo. Što vam tijelo danas poručuje? Pišite mi u komentarima ili mi pošaljite poruku na mail. Ostavit ću kontakt ispod u opisu videa. Vaše priče su važne jer zajedno učimo i rastemo. Također možete mi se pridružiti u zatvorenoj privatnoj Facebook grupi. Link ću ostaviti u komentaru ovog videa. Pa evo, kliknite i pridružite mi se.
A ako vam se svidjela današnja epizoda, pretplatite se kako biste bile u toku s novim temama koje će vam pomoći da pronađete balans i snagu iznutra. Hvala vam što ste danas bile sa mnom i ne zaboravite, ovo je vaše vrijeme. Ljubim vas sve i slušamo se u idućoj podcast epizodi. Bye bye! Pan 5